U mirnoj šumi naseljenoj raznim životinjama živjeli su Zvonko i Fufi, dva prijateljska rakunolika psa. Zvonko je bio nježan i brižan, uvijek spreman pomoći drugima, dok je Fufi bio hrabar i odlučan, uvijek u potrazi za novim avanturama. Jednog dana šumu je zahvatio neočekivani požar. Plamenovi su divljali, a dim je zatamnio nebo. Životinje su bile uplašene i ne znajući kako da se nose s takvom opasnošću. Zvonko je odmah predložio da se sve životinje skupljaju na sigurnom mjestu, dok je Fufi imao ideju da krenu prema rijeci kako bi donijeli vodu i pokušali ugasiti požar. Dok su se životinje pripremali za izvršenje planova, požar se širio brže nego što su očekivali. Plamenovi su proždirali sve pred sobom, prijeteći šumi i životinjama. Zvonko je shvatio da će morati udružiti snage s Fufijem kako bi spasili šumu. Pozvao je Fufija i predložio saradnju. Sve životinje bi se sklonile na sigurno dok bi oni, Zvonko i Fufi, krenuli prema rijeci kako bi donijeli vodu za gašenje vatre.